jednake šanse za rad, te zaštita radnika i svih vrijednih ljudi nisu fraze, već obaveze na koje će nas građani stalno podsjećati. Ne smijemo biti društvo krajnosti i država bogatih i siromašnih. Naša zemlja ima perspektivu sa snažnim srednjim slojem. Pristojan život u kome školujemo djecu i živimo od svog rada mora da bude pravilo, a ne izuzetak. Da više stvaramo i pravednije dijelimo.